u snovima. Nebo, siđi malo dole, kad te rece tako voli. Najveći način da izrazimo osjećanja da se s nekim prijateljima, da pokažemo da nekog mislim. Najveća, značajno se veća kuća Dunav osiguranje nastoji da uvode mališani da ove božićne i novogodišnje praznike učini lepše. Ove godine će Manje Dunav osiguranje na teritoriji Glavne Kneževine Sombor i godina regiona Sever darivati mališanima nekih 765 paketića. Verujemo da će ovi paketići slatni novogodišnji bar malo ulepšati djetinjstvo ovih divnih mališana. Htio sam se zahvaliti još jednom ovim mališanima na priredbi koji su nam priredili i vrlo emotivno i za mene, nemojte zaboraviti možda na ovoj izjavi, ovako da kažem, sa ovim glasom. Tako da zahvaljujem i direktoru kao domaćinu i svim zaposlenim ovdje u ovoj ustanovi na stvarno divnom dočeku i želim sve da čestitam sve najbolje presrećnim praznicima i svima da želim najbolje. Decembar je mjesec darivanja. Kompanija koja nas je tokom ovih meseca posjetila je Dunav osiguranje. Iskoristio bih priliku da ih se zahvalim u ime dece iz Doma za djecu o metanju razvoju Koler, kao ime zaposlenih i mene kao direktora. Na svu sreću, iako je mjesec decembar, mjesec darivanja kod nas je svih 12 mjeseci svaki mjesec darivanja i ovom prilikom iskoristio da se zahvalim svim društveno odgovornim kompanijama, što sa teritorije grada, tako i Vojvodine i Srbije, koje nas posećuju i misle ove djece tokom cijele godine. Pored kompanija, to su i druga javna preduzeća, ustanove, kao i pojedinci, kojih je svake godine sve više. Danas smo dobili paketiće za 40 djece. Paketići su jako lepi, djeca su se obradovala, ujedno smo imali i predstavu koju su imala naša djeca i gdje su ljudi iz Dunav osiguranja mogli da vide kako je zadovoljstvo raditi sa ovom djecom, a ujedno i da vide šta ova djeca imaju i šta su naučili sad.